Zdravo i dobro došli na četvrti koji je peti, jel, Q&A session. Diram ovu kragnu, mikrofon me Dobro, e, danas smo rekli dakle da, pitanje odgovori opće vrste, znači može šta god. Još sam malo prije rekao da sam onaj danas nešto dobro raspoložen pa mogu i malo škakljivija da ne kažem u glupa pitanja. Jer nema glupih pitanja, glupo je pitanje ono koje niste pitali, niste riješili u životu, a trebalo vam je da dosegnete određene stvari, kao što recimo sada je cilj da dođemo do tog Junior SEO certifikata i za njega se pripremate, vidim da ima i pitanja vezano za to, a dok to riješimo, dakle dok Damir ubaci pitanja, dakle ima jedan problem trenutno, Damir je malo zakasnio, sasvim ok. I e, ne, ne možemo da nađemo tačno pitanja koja smo preskočili, rekli smo da ćemo danas. Znam, glupo, al desi se, jevi ga Damir, previše hedonista u životu uživa, mislio je čovjek da je 5 sati, a ono je 6. <laughs> Tako da, e, ako slučajno smo preskočili vaše pitanje, kad budemo sad radili, vi ga zalijepite Evo, ponovo u pitanja. Pa ćemo biti ljubazni da odgovorimo ta pitanja. E, naravno, to ne važi za pitanja za sa koja sam rekao, e, već smo i obradili pa premo taj traku. E, vjero, vrlo vjerovatno neću ponavljati odgovore na ista pitanja. Pa makar nam nestalo pitanja. E, jer treba da sve pregledamo, a koje je sve pregledao, treba znati odgovor. A sad je šta pitano, niko ne zna, ja mislim da niko ne zna tačno gdje se nalazi koje je pitanje, ali um, tu smo da pomognemo jedni drugima, pa ako ne možete naći, recite tražio sam, znam da spominju, nisam zapamtio, bilo ti bilo mrsko ponovite, tad mi ne bilo mrsko ponovite. Nemojte lagati da ste tražili ako niste, jer ako sam jučer nešto spomenuo, sjetit ću se i ja, da ste nadrljali. Dobro... Um, Imaju dvije stvari koje želim reći, zapravo prvo vam pokažem sljedeće, da ugasimo ovo, tako ćemo krenuti. Dobio sam jedan e-mail od e, jedne naše učenice ovdje u večernoj SEO školi e, koja želi ostati anonimna i <laughs> napisala je e-mail ja sam taj email kopirao u ovaj tekst editor da može se bolje, onda možete bolje pročitati. Znači, da ne bi neko rekao izmislio tipku on ovdje, nego sam kopirao. Dakle, kaže ona, Ćao Nedime, nemam pojma kako, ali znam za ime. Čule, čula tek prije par mjeseci od Enisa, koji radi u Destination Sarajevo. Pozdrav za Enisa. I čim sam vidjela da držiš kurs, znala sam da obavezno moram pregledati. To je super. Međutim, šta se njoj desilo? Tek sam na šestom danu, znači ona pregledava snimke, na šestom danu i već postojećim klijentima koji radim digital marketing naplaćujem satnice za SEO. Hvala ti za ovo što radiš, nadam se da koliko je ovo golemo. Prvo ovaj dio da komentaršijemo. Znači, šest dana je odgledala i već je naplatila to znanje. To nam govori da se ovo znanje može i tekako naplati jako brzo u tome sa jako malo pregledani časova, a može značiti isto ako neko ne razumije da je malo poletio da to naplati i da će mu to onaj, se vratit u vidu neki negativni stvari. Međutim, to je moguće, to mora svak za sebe procijeniti. kada je spreman da kaže za sebe ja to nešto znam oko tog SEA, ja, jel? to svak za sebe mora procijeniti. ja ću dati se za one koje ja procijenim da E, zaslužuju taj certifikat, da pi, piše moje ime, moj potpis na njemu, a vi rate što želite. Mogu ja vam zabrati da vi sutra kažete da znate osnova SEO-a. Tu za sebe možete komotno tvrditi, a neki će zato imati i certifikat. A što je pohvalno ovdje, kod ove djevojke Sarajeva, jeste da je ona bila hrabra da to odmah ponudi da sebe baci u vatru i da ispita ima li tu mogućnosti da se nekako zaradi što je nasuprot nekih koji su znaju mnogo više od nje, znači nisu na šestom danu, nek su prate sve vrijeme, ponavljali su, preprimaju se za ispit, za audit, za certifikat, za sve, a nemaju tu hrabrost i odlučnost, tačnije samo pouzdanje, da vide koliko vrijedi njihovo znanje. To se neće ni mnogo promijeniti nakon certifikata. Certifikat će biti samo potvrda da vi to znate, ali opet onaj koji je previše samokritičan će reći pa jest ja sam dobio ili dobila certifikat, ali ne znam baš ovo ono. E, tu morate poraditi na mindsetu, na pogledu na svijet. E sad, e, to je jedna vrsta prokastrinacije, znači odgađanja, ali odgađanje čega? Odgađanja odgovornosti, jer ako pokažemo da znamo e, i kažemo da znamo, onda moramo to dokazati onda moramo oko toga se pobrinuti. Moramo dati rezultate. Moramo sve to zajedno skupiti i odraditi. I mnogi se zapravo boje toga. Boje se odgovornosti, boje se jedne vrste mentalnog sazrijevanja odrastanja. To se može nekom desiti sa 42 godine da radi kao uposlen, evo ajmo nek primjer kao neki e, grafički dizajner u štampariji usput je nešto to čito HTML, za ga SEO i sad on sjedi u toj štampari, naučio je evo SEO, dobije na kraju certifikat, pita se vrijedim li ja, da li da se ja prijavim i tako dalje. Odgovor na to jako bitno vam i daje ova kriza, znači želim da vam kažem određene stvari, da znate iskoristiti znanje i vještine koje dobijete, ne vezano za SEO, vezano općenito. To odgađanje da vidiš da li znaš, da li sam sebe da baciš u vatru, taj dio znači, e, je nužno napraviti što prije. Zašto? Ako ste odgađali određene stvari, tipa imali ste, evo primjer, ideju za neki web shop za američko tržište, na primjer. Vi ste razmišljali to ideje tako ovako, to vam je deseta ideja koju ste razmišljali. Svaki ima nešto da kaže na tu ideju, neko kaže super, neko kaže daj baš šta ti je toga već ima. E, borba je taj, vi stavno ne znate, hoćete li, znate li vi to, napraviti to. to. na nivou ideje to ništa ne vrijedi, na nivou iskustva vrijedi. Ako ćete praviti iskustva, bolje je ga što prije napraviti, ispoznati ili jedno da spogodio što je rijetko i drugo da nisi ispogodio da naučiš zašto nisi ispogodio. I ideš sljedeći pokušaj. Ideš stalno. Jer ako odgađaš provjeru sebe, provjeru ideje, provjere znanja, provjeru iskustva, bilo čega u poslu, to treba napraviti što prije jer će te tako brže učiti. Mnogi pametni ljudi su rekli nisam ja, kaže pametan, ja sam samo puno griješio. To znači i da je bio doznao, ali i radion u nekoj vrsti. Nemojte zamisliti, radion kao ono radi 16 sati dnevno. Nije, nego ipak je određivao određene stvari, nije to prolongirao u, u, beskonačnost. I kad vidite sad ovu krizu, Ljudi koji su na vrijeme krenuli, bili hrabri, možda imali manje znanja od vas u određim segmentima, oni su do, napravili lovu kojem sada leži na žiro a oni koji su čekali i radili, ajmo reći, za platu i za malu platu, a mogli se prebaziti nešto veće, ali nisu imali hrabrosti, oni sad njima klecaju koljena, zato što je nedovoljno ušteđevine, nedovoljno plate, nedovoljno svega, da se može sad na ovom vremenu raha disat, da možeš razmišljati, da se možeš uopšte posvetiti nekom kursu, obavezi, projektu, bilo čemu. Znači, bolji je onaj koji je probao, imao manje znanja, Jali? nego onaj koji se natopio znanjima, ništa nije isprobao. Uvijek, znači, u prednosti vremenski onaj koji ide naprijed, koji griješi. Evo vam jedna priča isto iz Tesla Motorsa, znači Tesla automobili, koji je direktor ili CEO Elon Musk, napravili su te baterije za auta koje su revolucionirale tržište auta ukupno, pogotovo električnih automobila. I oni su dobili tržišnu prednost jer su bili prvi koji su napravili auto koje može 500 km ide s tom baterijom. Ovim ostalim u to doba je bilo 80 do 120 km. Znači bili su daleko unaprijed sa tehnologijom. Izbacili su svoje drugo auto na tržište i nekoliko mjeseci nakon toga kad su vidjeli da je veliki uspjeh, Elon Musk patente znači, na te baterije, znači, tajnu firminu kako se prave te baterije, kako to postići, za što bi ovi drugi jako skupo platili da im se dadnu, dadne, on je to sve znanje stavio besplatno na internet i kao open source i dao upustvo kako se prave te baterije svi znači ne svi većina ljudi koji ne razumiju svijet u kojem funkcioniraš su rekli jesi ti lud normalan toku prednost imaš ljudi bi to i platili što nisi kad sveć već mislio davat što nisi prodao i tako dalje on kaže sljedeće kaže vi ništa se ne brinite za našu konkurentsku prednost što se tiče znanja jer samo ovim potezom sam sada natjerao da svoje inženjere da ne odmaraju nego da nastavljaju dalje raditi da naprave još bolje. A ovi dok stignu napraviti ovo što sam ja njima dao nasrtano, mi imamo još dvije godine vremena da pobjegnemo tamo gdje nas oni ne mogu stići. Znači uvijek je najbolja konkurentska prednost biti toliko daleko, znači sa projektom, sa znanjem, sa svim, da drugi kad krenu ne mogu te više stići. E, to je ta utrka i u SEO-u. SEO je ista ta utrka, Znači, skupljaš znanje i bježiš na novi level. Svaki novi level, kao na nekoj igrici, je dobro i masno nagrađeno e, e, novčano. Ako me budete zvali, okrenuo sam telefon jer mi zvoni, pa ako slučajno zaboravim is, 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 uključiti mikrofon, onda ga lamte na čatu jer telefon mi je onaj, okrenuo sam ga na upaku. To je prvi dio. Znači, treba biti prvi. Treba biti prvi. Sad, samo jedno treba naučiti na u, pojasnit ćemo na osnovu e, upravo ove naše drugarce koja je to napisala. E, vi sad kad izađete na tržište s tim skromnim znanjem, ili s velikim znanjem, ne znam kako, koliko zna, iz bilo koje discipline, i izađete na tržište i sad vidite da, da to ima smisla. Kažete, vi nudite SEO usluge, napišete na Facebooku i javim vam se 20 poznanika koji žele da e, im vi radite SEO. E, sada, da li ćete vi, pošto sam ja rekao, treba ići prvi, treba uzeti, treba napraviti korak, da li vi trebate uzeti svih ti 20 ljudi rad za SEO? Ne. Znači, samo smijete ići prvi i biti toliko hrabri, pa makar i nemali toliko veliko znanje, samo ako znate reći ne. Mnogi, znači, u životu to, to znači, ne postave na pravo mjesto. Mnogim stvarima ne znaju reći ne, a pogotovo parama. Parama je jako teško reći ne mnogim ljudima. Javi se 20 ljudi, ti njima kažeš svima, eto, postoju mjesečno i ti kontaš, e, super, vid koja lova i radiš. Tu si pogriješio debelo. Prvo, što se prodao ispod cijene, drugo, što nisi filtrirao klijente, nisi ispitao čemu se radi i treće, što ti to neš sve stići. Znači, zato ću ja formirati neki cjenovnik koji će stajati na internetu, koji važi za Balkan, kao cijene SEO usluga, da imamo neke standarde kako se stvari naplaćuju, kako se to radi i sve ću vam to pokazati, ali da bi spriječili ovaj dio. Ali ne mogu vas ja naučiti, nek samo vi sami sebe da naučite reći ne. Znači, pogledati prvo kakvi su to profili ljudi, da li imaju novce, Uh, is, kod kad realnu cijelu spomenete, onda će i otpast njih 5, 10, pa od ovih što ostane, proberite najbolje i, i gledajte da uh, dobro isfiltrirate. Znači, bolje je reći trojici da, koji su kvalitetni ljudi i biznismeni i koji imaju lovu nego da dvadesetoricu po nešto sitno i ne imat nikakvu odgovornost. Jer tako obježite odgovornosti, konforno je, ima 20 klijenata po 100 maraka, zato što kad jedan otpane, ja ah, joj ne primijetiš. Kad imaš tri velika, recimo tri po hiljado eura, je li, onda e, kad ti jedan otpane, zabolite. Ali ne, ljepši ti je život, ljepši ti je rad ako njih dobro provjeriš. Ako znaš s kim imaš ljudski, mora to leći. U tom smislu e, ima ono slušaj svoje srce. Znači kad je osjećaj koje klijenta uzeti. Ne slušati svoje srce kada treba raditi neki projekat imate biznis ideju, tu nije baš toliko srce srce, je gonić neki, a racionalni kriteriji koji su otvoreno na internetu za koje možete provjeriti da li vaša biznis ideja dobra, morate provjeriti fundament imati da i kad vam kaže pet iskusnih ljudi koji se bavi online biznisom, nema od tog ništa i pojasniti to, onda vrlo vjerojatno i nema ništa. Morate pisati iskusne za to, a iskustvo nije u godinama, Iskustvo je u brojem grešaka koje ste napravili. To je jako bitno za znati i podvući. I s time smo završili čas, čas filozofije i psihologije. Sada idemo na tehniku. A koliko vidim, ovo se lijepo popunilo sa pitanjima. Vi i dalje pitajte. Pit, ono Kada hoćete postaviti pitanje, velikim slovima pitanje. Dvotačka prednost imaju oni što imaš veću subskripciju, već prioritetnije ti je pitanje e, i E, nemojte zaboraviti ko sad prvi put tu, morate se registrovati, follow raditi kanala da bi mogli čatati. Kad možete čatati, možete i postaviti pitanje. Oni koji nas žele podržati mogu tu vrati na Twitchu sa subskripcijom, a na YouTubeu ima PayPal e-mail koji uvijek stoji na onom ekranu kada počinje sve ovo. Dobro, idemo jedno po jedno pa da vidimo e, šta, nudite, šta pitate. Možeš li da pojasniš zašto neke strance imaju canonical koji upućuje na njih same i kada se to, kada se to treba koristiti? Da li je to da bi se izbjegli problemi sa www i non www verzijama i slično. Tako je, odlično se razumio Jekiću. E, dakle, e, objasnio sam to već, ali nema veze, dobro je pitanje, ponovit ćemo. E, ne sam u času, ali nije bilo pitanje. Stoga kao pitanje ću ponoviti, možda u času nisam dobro objasnio. Znači canonical često vidite koji, otvorite https www.domena.com i vidite tamo, otvorite canonical, otvorite source code i vidite canonical https www.domena.com. Isto koji url. Šta će mi ovo kontaš? Zašto je ovo stavio? To stave ljudi da budu sigurni upravo na to što ti govoriš. Da li sve četiri verzije, znači HTTP, www, HTTP, bez www, HTTP, www i HTTPS, non www, Da iskoristim sve jezičke varijante. Znači imamo četiri varijante, jedna nam je glavna. I kad nismo sigurni da li glavna se uvijek prikazuje kako treba, stavimo canonical. Isto to radimo kod filtera. Vidjeli ste one filtere što stavljamo na no ide, index u kategorijama tipa za boje, za proizvođače i tako dalje. Ukoliko smo odlučili njih staviti na no indeks i linkove na njih no follow, onda je i staviti na njih canonical na kategoriju bez tih parametara. Upravo zato služi. Canonical znači ukazuje na sve verzije sajta koje su Haman pa identične onome što mi imamo. S time da filter je jel identičan, imaš 20 proizvoda uključi, filter ima 5. Sve okolo se ne mijenja, samo se mijenja sortiranje. To je minorna promjena sa sve stanovišta i zato ide kanonikal na glavnu. Nadam se da je jasno, ako imaš pot pitanje, postavi. Idemo sa tier 1 subskripcijama. Jeste primijetili da ovi što su dali najveće subskripcije, rijetko šta pitaju, a kad pitaju, stvarno dobro pitaju. A zašto je to tako? Zato što već se bave biznisom, vrlo vjerojatno. Zato što imaju lovu, nije im žao podržati ovako znanje koje se daje lopatom na internetu besplatno, gdje nećete naći ni ne na ingleskom ovakav kurs. I oni to vrednuju cijene i pitaju samo zaista kad im nešto treba. Ne kažem da svi ostali trebaju, nego hoću reći kako nekad i slovom ide i znanje. Ne mora uvijek znaći na Balkanu, slovom ide nekad i nešto nečeg drugog, ali u normalnom svijetu uz nivo znanja i tvoje samopouzdanje raste i žiro račun jer imaš pravo ne treba, treba u, u drugim stvarima koriti sebe kao recimo u egu u oholosti u zavidnosti u tome treba krotiti sebe ali ne biti skroman sa svojim znanjem u smislu da ne pokušavaš ga u, u primijenti u praksu Znanje treba u praksi primjenjivati, treba širiti svoje znanje, a ne sjediti kao što amerikanci kažu, potato kauč, kao krompir na kauču i čekati da dođu bolja vremena. Neće doći sama od sebe, pokreni se čovječe. I evo idealna prilika da vidimo i da priznamo sebi. Do ove krize nisam dobro radio, nisam dovoljno uštedio, nisam dovoljno zarađivao, ni sad ću to promijeniti. Evo ti znanje koje će to promijeniti i kad prođe kriza nemoj biti stidljiv, ne gura i reci ja znam, ja hoću da radim, daj mi veću platu i udaramo. Znači, malo pogurajte se. Ima mnogo u vas potencijala, a mi na Balkanu e, često sam sebe utučemo, ma ne znam ti ja to, ne znam ti ja ovo, i onda kad dođe na posao i vidi kakvi tu sve ljudi rade, konta je jabu, da li mene mogu sam se prije dvije godine prijaviti. To se imen deslo ljudi, imen se to deslo. Znači, pocijenio sam svoje znanje, došao u nekakve eksperte i mislio šuti, dobro je, i odjednom vidio da sam ja miljama ispred mih, samo nisam bio toga svjestan i umišljao sam da su oni neki supermeni i nešto. Nisu, samo krenite, radite, što više griješite, bit će bolje. Juče sam već pitao, ali izgleda nije stiglo na red. Koliko vremenski traje SEO audit u radnim satima ili danima? primjer, koliko je to trajalo za sajt Guma Glavu Čuva? Pa Guma Glavu Čuva sastoji se samo od jedne stranice, trenutno, ali uzet ćemo tipa primjer. Neki mali sajt, kao onaj naš zubar iz Sarajeva, to bi trebalo moći se završiti u pola dana do dana. Znači, vidjet ćete kako pravim audit, šta očekujem od njega, onda ćete znati zašto toliko traje. Ako je malo veći projekat, jel, treba dva dana, ili ako pravite fanelu koji se uklapa SEO i tako dalje, da ne komplikujem, od dva dana. Od i web shop i te stvari se mogu završiti za dva dana. Jer, Imaš samo pet tipova stranica. Početnu kategoriju i podkategorije, jel? Proizvod, nekakve tagove, filtere i search result page. Šest tipova stranica. I samo napišeš ti šest stranica kako da se preprave, ti je čitav shop prepravio. Nema neke velike mudrosti, ali treba otprilike dva dana. Meni, ja govorim za mene, drugima ne znam. A kad je veliki portal ili nešto u pitanju koji ima IHH, to zna potrajati jako, jako dugo. Znači, recimo imao sam taj shop sa 17 miliona proizvoda, trebalo je 3 mjeseca da sve sagledam, e, zato što moraš razumijeti tržište, nije sa SEO aspekta, nego kako poredati, šta priorizirati od proizvoda i tako dalje. Tako da rekao bih, dan do dva bi trebalo biti dovoljno ovisno projektu, nekad se znao kliznut malo više, 3 ili 4 dana, ali to je to. SEO audit, dakle, 4 sata do 16 sati bi trebalo da se odradi. Po mojim, kako ja radim, e sad, otprilike, kad poredim sebe s drugima, vama bi trebalo juniorma pa 4-5 puta duže bi trebalo. Zato ćete i dobiti, kad dobijete SEO audit, 7 dana da uradite, e, za 7 dana to definitivno može uraditi, a ako ne može, onda nemojte spavati, radite, vrijedi to znanje na kraju vrijedi mnogo, mnogo hiljada eura. Samo da znate kako je posložen audit, a kamo da ga znate uraditi. Ali odlično pitanje. Malo da vodice se napijem dok pročitam potiho pitanje. Neno, neni drugo pita. Ne, to se neno radi. Znači on pita ima hiljadu URL-ova koje treba prepraviti uh, iz, uh, šta ovo piše, HTTP u HTTPS. To ti je jedna linija u HT Accessu. Evo, googlat ćemo zajedno. HT Access, HTTP, tu, HTTPS. Uh, jel' ovo, hoće li je dat, ja, da vidimo. Vrsku mi kucat, zato rađe googlam, hajde balan. E, evo ti ovdje ovo, znači, e, ukucaš i to je to i on će ti prepisati bilo koji URL na HTTPS. Eto. Google je sam, znači, neće sad ni kopirati ovaj kod. HT Access, HTTP to HTTPS, tako sam razumio. HTTP na HTTPS, sve ostalo isto, 997, 997. Da smanji URL-ove, da vidim da nema neka druga razlika koju ja ne vidim, ne razlika, je samo to slovo. To znači radi s jednom linijom HT aksesu. kad promijeniš svakako, svaki će ti URL ići sa http na https. Dobro, idemo dalje. Kako je posložen SEO audit? Dobijem upustvo Bosnevi, radit ćemo uživo SEO audit, vidjet ćete kako ga ja slažem, koji treba imati elemente. Svaki SEO audit izgleda drugačije. Juče sam upravo pričao sa jednim od vas, i rekao da će biti belaj zato što ste vi copy-pasteri p do 12, neki od vas, ne, ne želim sviju naravno, govorim o mentalitetu balkanskom. I onda će kad ja uradim SEO audit live na Twitchu za neki sajt, uostalom ko želi da mu se uradi SEO audit za sajt uživo na Twitchu, nek mi pošalje na seovecernjaskola.gmail.com stranicu i ja ću odabrati neku u koju ću live raditi. E, one koje ne odradim live, odradit će neki studenti kasnije, tako da neće biti problem. E, ali da imam neki fin izbor, slobodno pošaljite šta uradit. Dakle, ja ću uživo uradit se u audit, napisat ga, ne samo poklikat, nek ćemo pisat dokument koji bi ja posluo njemu da je moj klijent na junior levelu. Znači, neće ja raditi senior dubinu, jer to nema smisla da pokazujem sada, to je previše detalja, ali jedan junior SEO audit koji je u suštini opće važeći. Ne može vam niko reći da niste uradili SEO audit, ako ga tako uradite. I to je jako bitno i možete, kasnije ćete raditi SEO audite bez ikakvih problema. I uživo ćete vidjeti koja je konstrukcija, koje stvari sve moramo proletiti, a naravno u SEO audit pišeš samo stvari koje ne valjaju. Neću sad pisati, provjerio sam ovo, dobro je, provjerio sam ovo, dobro je, provjerio sam ovo, dobro je. Koga to volan interesi? Interes, je? interes je samo što moram popraviti i SEO audit je dakle upustvo šta treba promijeniti, šta treba popraviti. I na kraj krajeva završi u rukama direktora ili project menedžera, zavisi na kojem nivou i na kraju ruke programera. I on treba i da skontaj na osnovu toga šta tu treba. A kada radiš u, u, u firmi, onda ne, ne, ne radiš audite, nego pišeš tikete i to ćemo pokazati. Ali auditi su često Znači će raditi u agenciji, dolazit će vam novi klijenti ili stari klijent kaže hoće je SEO, ti uradiš SEO auditi, počneš. I on to isprave i kad isprave, onda ti to provjeriš i kad budeš provjeravao, pišeš tikete jer ti ostaje klijent. Ako je samo naručio SEO audit, ništa, daneš mu taj dokument, on završi sa svojim radovima ti pregledaš i kažeš dobro ste uradili, ovo niste i dok poprave to što nisu radili, ti si tu, to je u cijeni SEO audita. Ti pa naplatiš SEO audit 1200 eura, od toga 800 eura koristiš da napišeš SEO audit, a 400 eura da e, ideš s programerima kroz to, ostaviš vrijeme za komunikaciju s njima, za ispravke itd. I to radiš u dvije iteracije besplatno, ako su programjeri blesavi ne zna, i ne znaju opet napraviti, treću iteraciju naplaćuješ po satu. Definisat ćemo sve kolika je satnica, šta, kako, gdje, samo da dobijete odgovor na ovo pitanje. Još jednom da ponovim, bojim se kad napravim jedan SEO audit i popišem tipa tačke koje nisu u redu kod tog primjera koji budem radio live na Twitchu, da znači, će mnogi od vas samo kopirati to i stavljati URL-ove te zadaće koje su dobile. To naravno neće biti dovoljno jer morate provjeriti sve što se ima provjeravati, sve što smo učili, sve što ne valja na stranici što ste našli sa SEO aspekta vi u tom SEO auditu morate napisati. Znači sve što ste skontali. Na primjeru sajta Megashop. ba, da li, bi URL koje se CSS ili pod da li bi URL stranice koje se prikazuju u CSS ili JavaScript trebalo staviti pod noindex i nofollow atribut? Da li bi URL stranice koje se prikazuju u CSS ili JavaScript trebalo... Nisam siguran da razumijem pitanje. Ako možeš na chat pojasniti šta, kako da li bi URL, URL koje se prika, kako se prikazuju URL stranci u CSS-u? Mišliš URL do CSS-a, URL do javascripta, to misliš, Eki, jest tu? Aj ti napiši dok ja vidim vamo onaj, šta je u shopu. Moram otvoriti u onom svom drugom. Da. Uh, aha. Dobro. Da vidim jes šta napisao. poslao si URL, na primjer, ova stranca. Dobro, šta je sad s ovom strancom? Aha, putanja do URL-a, jel? Putanja do CSS. Da, putanja do css i šta je s putanjom do CSS-a? Ne možeš ti CSS staviti na novo indeks. Misli, možeš preko robots.txt, ali to nema nikakve veze. Znači, sve što si u headu linkova to ti se u suštini ne broji kao link. Ako to pitaš. Znači, CSS i... Opet je spor špo, ovaj shop. Ovo sad nije do interneta. Za ove sve misliš. Misli, ovo ovdje ti je katastrofa iz dva razloga što možeš ove CSS failove spojiti u jedan i onaj minify u rad, isto to za javascript. Koliko vidim imaš samo jedan javascript u headu. I ovo vamo dole. Ovo ti ne ide u head, ovo ti ide u body. Ovaj dio, jučer smo to učili. Imaš jako puno CSS, a ti samo kad bi u eksterne failove, u jedan eksterni fail pogurao CSS i u nekoliko failova javascript, ti bi dobio na brzini ekstra. Dakle, ako sam dobro razumio pitanje, radi se o tome, ima li veze što ima ovdje ovi linkovi na CSS u headu, treba li stavljati na no index i no oni se prije svega ne mogu staviti na no indeks no kako se obični linkovi stavljaju, nema potrebe za tim, to se ne broji kao interni link, samo utječe na tvoj page speed. Iako CSS i JavaScript možeš putem robots.txt-a zabran da ulazi Google, nema nikakve potrebe za tim, jer nekad oni moraju zavirti u CSS i JavaScript da vide šta se tamo nalazi i stoga Google ne bi branio CSS i JavaScript da ulazi. Osim ima neki dobar razlog o kojem sad ovdje ne bi pričao. To je taj odgovor, kaže hvala, hvala tebi, idemo dalje. Koja je najbolja opcija da uradimo multilingual meta descriptions and title? Svaka, svaki, svaki jezik ima drugi meta description i drugi title. To ja mislim da je tebi jasno. Kako da uradiš jednostavno native speaker, znači pitaš koja je najbolja opcija? Najbolja opcija je da ti native speaker napiše novi title tag i novi meta description na osnovu konkurencije koju vidi u, u, u top 10. Ajmo otići ovako, evo. Evo agencija za nekretnine Sarajevo, e, e sad, ti si sad ovaj, ok, u Bosni si napisao i sad radiš i nekretnine u Zenici, ne mora, evo, u, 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 u Finskoj nebitno. Ne, ne, možeš ti e, ovo prebaciti, da si obična agencija, da ne piše Sarajevo, e, da si vara nekretnine, ne možeš prepisati ovaj meta description, nego moraš vidjeti šta kod konkurencije piše i kako ćeš se ti izdvojiti. I u title i meta descriptionu ja rekao sam da trebaš biti po se jako mnogo vremena tome. E, tako da, znači, najnormalnija opcija je prevest za početak. Onda gdje treba napisati drugi, ali ne neki prevodioc, nego native speaker, znači onaj koji govori taj jezik. To bilo najbolje. Ako nemaš, uzmiš drugo najbolje. A pitaš koja je najbolja opcija, najbolja opcija je ta. Na osnovu keyworda u toj zemlji napisati posebno uh, novi title tag i meta description od nekoga ko živi u toj zemlji, a ne neko ko je priučen u tom jeziku. Kad radimo sajt na engleskom jeziku. Ima li potrebe stavljati href Ima. To smo učili kad smo hreflang pokazivali. Zato i služi ref lang, tako da mora se postaviti za Australiju, UK, Novi Zeland, Kanadu i tako dalje. To smo radili na času, očigledno nis bio tu. Zama hačud, a do inače se zove. Idemo dalje. Kako da izvedemo, a da ne dobijemo penal, opet ne dobijamo penal. Ljudi, ljudi, ne nemojte se plašiti penala. Kako da izvedemo da ne dobijemo penal kada imamo neki proizvod na web shopu i opis tog proizvoda moramo da skinemo sa sajta dobavljača od koga kupujemo taj isti proizvod. Što moraš? Ko kaže da moraš i da ti ne možeš nešto dopisati? Gdje, gdje to piše? Ne možete dobavljač ucenjivati, on samo može ucenjivati zakonski da na proizvodu pakovanja ako ga prepakuješ pišu tehnički podaci koje su zakonom nužne. Isto važi i za webshop. Moraš tehničke podatke, certifikate, da li je tipak od elektronice, ima CE, certifikat i tako ta, te detalje. I on te može natjerati, to je zakon, te tjera da stavljaš specifikacije proizvoda na sajt, ali niko ti ne brani ti dodatno napišeš koju rečencu. I kad dodatno napišeš koju rečencu, bit ćeš drugačiji. A nećeš dobiti penal ako onaj e, kopiraš nego jednostavno nećete biti sajt indeksiran i ako bude indeksiran jako loše će rangirati nije to penal znači ako te Google ignoriše nije to penal to je samo to penal je kad postojeće stanje ti naruši Google znači bio si imao si 20.000 posjeta sutra dan zbog određenog penala imaš 4.000 posjeta to je penal a nije penal ako ti stranost stavljaš novi sadržaj ništa se ne mijenja to nije penal to je neznanje Spomnjeno se da će objaviti linkove u footeru. Da li će se to obrati kada bude tema o backlinkovima? Neće, zapisat ću, evo, footer, links, to je raspored link juice morat ćemo se na to vratiti u pravo si. Nešto mi još na palo, ali sam zaboravio. Dobro, da, uradit ćemo tu. Ali sam govorio u suštini, govorio sam o tome da, na primjeru onog šopa, one sam posluge sam vam pokazao da e, kroz footer, tačnije kroz pre-footer, e, jačaš interne linkove za koje ti je potrebno. A, a hajde to ćemo raditi, svakako vam moramo na alat pokazat, pa e, ću onda vam reći stvari vezano za to. Reći vam stvari vezane za to. O, odlično pitanje, E, obradit ćemo sutra, to je pitanje, ako ćemo obrati, kad ćemo obrati, obratit ćemo se, ponovit ćemo sutra, iako sam već govorio o tome, ali ne u tom detalju, tako da vrijedi pojasniti, a vjerujem da ti dobro slušaš, tako da e, to je to. Nekom je poslao neki print screen. Aha, poslao kolega print screen. E, šta je radio kao seo. Neki dan nešto Aj Ajde, to ću vam kasnije pokazati. Nakon pauze idemo dalje. Dokolo je ko ima da pauze ima još. U Google Search Console mi pojedini URL-ovi stoje excluded, imaju type crawled currently not indexed. Dobro. Međutim, kada uradim ponovo URL aspekt, rezultat je submitted and indexed. Tako je. I sve ostalo već s tim moramo pokazati da je u redu. Da li treba u ovakvoj situaciji nešto mijenjati? odlično pitanje. E, drago mi je da praktikuješ, e, da si to probao, da radiš na tome. E, samo da čat uključim vamo da vas mogu gledati jer mi promakne neke stvari, vaši komentari. E, dakle, e, to je sve normalno što se dešava u smislu Google Search konzola nije ništa pogriješila. I nakon što si ti, znači si došao u konzolu, vidio status scrolled, currently not indexed. Znači, bio sam, posjetio te robot, crawler, u drugom imenu, znači imaš Google bot, bot, crawler, Google crawler, to sve sinonimi. Znači, Google bot ti je naišao, kaže ti to, crawled, bio sam, ali nisam indeksirao. Znači, ne želim, nisi dovoljno kvalitetan da te indeksiram s tim URL-om. To ti Google kaže. Ti si onda kliknuo, onaj uh, url inspect i rekao index i on kaže ok submitted and indexed e sad je pitanje sad prati šta će se desiti da li će stvarno indeksirat znači navrati nakon tri dana da li će stvarno indeksirat ili će ti opet to izbaciti iz indeksa ako ti ponovo izbaci znači da ti ne valja nije kvalitetna nivou po ovim seo standardima koji smo učili a ako ostane znači uspjelo je sve ok ali opet bi trebao povirti u tu strancu jer ima neki razlog što on bio, a ipak nije uzvrstio, te kad ga ti zamolio. Vrlo vjerovatno slabi interni linkovi ili katastrofa kvalitet sadržaja na tom URL-u. Dakle, trebaš nešto mijenati, odnosno toga šta će se desiti za tri dana. Kako god, pozabavi se tim URL-ovima i saznaj zašto tako imaju lošu procjenu od strane google -a. Dokad možemo projekte da šaljemo, imam još par setnica do završavanog sajta. E, nije, nije još 5 do 12. Mislim, vjerovatno za 3 dana ću vam reći da mi pošaljete, da pogledam, pa da prodiskutujemo ili tako nešto, od ali nema još deadline. Tako da požuri, po hit polako, ali onaj, nemoj slomiti nogu. Kakvog će oblika biti test o kojem ste pričao u prošlom času? Milko hvala ti što me persiraš, persiraš a ne moj živ bio. Odmah se osjećam starijim, a prilazim godinama u kojem opasno se osjećat stariji, a vidi još ova kriza, nemoj, nemoj neš, falj da vodneš, valjda se ubijem. <laughs> Zezam se. Uh, ne, inače, nemoj sada da se psiholozi, imamo i psihologa na čatu, nemoj psiholozi da se brinete da imam suicidalne misli, to je bila šala. Dakle, Kakvog će oblika biti test o kojem si pričao na prošlom času? Ne znam kakav će biti test. U mojoj glavi to je neka Google forma u multiple choice pitanja. I to poprilično zeznuta pitanja. Tako eto u mojoj glavi. Da li će na kraju biti to ili će Damir napraviti neku formu koja leti kroz svemir i vi morate klikati, ne znam ali e, sve u svemu vrlo vjerojatno multiple choice da nema puno pametovana i da se može lako ocijeniti. kako ću onaj e, obezbije da ne možete prepsivati, eto to je već moj problem <laughs> tako da e, ne brinite za to e, vjerojatno multiple choice vi se pripremajte najbitnije iskustvo pitanja će biti e, skoro u, samo vezano za iskustvo Znači, da li tu staviti no ili no follow, šta bi ti preporučio, je link juice, svako ili onako, tako dalje, tako dalje. Uglavnom, ne znam kakav će biti test, kad ga napišem, možeš me pitat, pa ću ti pojasniti kad budem znao. Mišljenje od o Chase Reiner, nikad čuo za Chase Reinera. Malo prije sam vidio to pitanje u chatu. googlao sam da vidim da nisam možda nešto promakao ni Google ne zna ko je to, tako da vezenjem ko je ta osoba. Da li pravljenje malo veće tematske wiki strance oko 500 unosa korist neki wiki softver ili ne? Minimal yoga. O, jogom se bavite. E, dobro, e, ne ima specifično mišljenje za jogu, pa <laughs> zato sam se nasmio. E, dakle, wiki strance oko 500 unosa. 500 unosa, 500 unosa. Pa odgovor bi bio da. Odgovor bi bio da. Definitivno. E, sad šta koristiti? To je vjerojatno sljedeće pitanje. E, kažem ti, Wordpressom se može svašta tu nešto riješiti. Imaju wiki sistemi. Kako se zove ovaj sistem od ovoga induksa? Induks. Sad vidim kako se kod njega zove sistem wiki. Piše, ali neđer? Vjerovatno. A, moram prebaciti ovaj svoj. vama, imamo ovaj što prepoznaje sisteme. Samo da vidimo će li prepoznat ovaj sistem. Hoće, jel? Da vidimo šta piše. Piše da je unbounce. Dobro, da uđemo neki od... Vi to ne vidite, ovo šta ja sa klikam i ne trebate da vidite. Nego ja, onaj... Mm, na drugom ekranu provjeravam kroz ovaj svoj Da li je ovo neki CMS ili nešto, on koristi, ako da koji E da vidim još minuticu Ovdje piše, MediaWiki se zove, MediaWiki, evo ga I evo vam i kako izgleda aplikacija evo. Znači zove se Vepalizer plugin, webalizer za Chrome e, I on u, Vam kaže na ikonici i kliknete, on vam kaže uh, o čemu se radi, koji CMS je korišten. I uh, vidi se da je korišten MediaWiki, isti znači sistem koji je korišten na Wikipediji. Uh, dakle, možeš koristiti Mislim da je to open source, da vidim. Da vidimo... Free software, jest. GNU licenca. Eto, možeš znači, koristiti ovo. A drugu stvar koju bih preporučio, zašto se sad ovo sve ovako pokvarilo, vraćaj se u život, ne dime. Znači, opet sam pogrešno prozor razvuku. E, jedan, po meni, organizovaniji bolji sistem, pogotovo ako imaš više pisaca i više, veću ekipu, je Confluence. To je ogromne firme koja se zove Atlassian, ako ne vam nešto to kaže onda super znate, ako vam ništa ne kaže šta ću vam ja. I Confluence je dio Atlassian softvera, inače Atlassian ćemo učiti, uh, ja mislim preko sutra kad budemo radili Agile management, učit ćemo kako se u Atlassian džiri, uh, kako se stvari rade, kako se pišu tiketi, a ovdje imate samo Confluence, ima i free vidite varijanta za do 10 uzira. Pravo da ti kažem, ja bi koristio Confluence na tvojom mjestu. E, iako ja lično na kraju kad napravim wiki, kad završeno ono, ne znam, nema nešto novo, napišem ti tvoji 500 članaka, ja to pretvorim HTML da se brže učitava. Zato što bilo koji od ovih CMS-ova usporava, a wiki treba da bude jako brz. S tim je prednost, medija viki ima blagu prednost u brzini, Nasprat, naspram konfluenca. Ali Confluence za organizovan rad, popravljanje, ubacivanje bacivanje grafova, ovoga, onoga, e, dosta, dosta bolji. E, ja volim rad u konfluencu. E, media vikim je nekako spartanski. Kad vidim ovo, ovaj, ovaj izgled, naravno, on podsjeća na Wikipediju i treba da podsjeća na Wikipediju i daje veći kredibilitet, ali nekako mi, e, evo ovaj dio, znači kad uđem bilo gdje sad, neki članak. Evo, nekako mi ovo izgleda, ne izgleda toliko dobro za prodat nešto. Baš ono, ako je 100% nekomercijalan wiki uzeo bi ovo, ako ima imalo ono komercijale, ko što sam ja na onom Crowdfox stavio gore i dole ispod banjer, neprimjetno da izgleda kao reklama, onda uh, uzmi Confluence. Uh, za Ovdje je teško. Znam ovog čovu i e, ima veliki problem prodavati. Ovdje oglasni prostor jer to radi, zato ga je napravio. Zato što ljudi kažu, nikom ne klika ljudi, samo dođu se informisati. Tako da, malo komercijalnija verzija, Confluence, ali nije toliko. Imamo neki Confluence primjer. Da vidim imamo primjer. Odlično ti je pitanje. Jer znači da se spremam viki rat zato sam ja spreman da uh, pomognem da nađeš nešto, da vidimo ima li... Ma sve oni imaju u suštini. Je ovo primjer neki? A uh, vidiš ove firme, uh, možeš konektovat na, na, na ovaj Confluence. Znači možeš stvari pisati automatski iz ovih stvari, ali da komplikujem stvar Samo da vidim uh, Confluence, Confluence website examples. Powered by Confluence, da vidimo. Malo neki primjer da vidite kako otprilike izgleda. On ima nekoliko verzija. Šta je sad? Moram se ulogovati da bi vidio, jel? Kako divna ideja. Evo, ima nekoliko i tema, ovo je među najpoznatijim temama. Dar Omen, da ima li još neka. Evo i ovaj Chio State izgleda, Chico State izgleda sličan. Kako sad ući da vidimo primjer? Evo Warhammer! Warhammer! Neće ništa da otvorim, nešto ovdje se pokvarilo. Evo, ovako, vidiš. Ovo je malo onaj sofisticiranije, ovaj, lijevo ti je e, snippet za TOC, za table of contents, za tablicu sadržaja. Desno ti je sadržaj, možeš to lijepo organizirati, jel? I sad ovdje ako ubaciš kakav banerčić ili nešto, ili neku, ono kao try our software, ili ne znam nija šta će, zašto će ti viki, ljepše će leći, nekako će imat malu tu notu toga. Ovaj drugi je mnogo više liči, znači, na Wikipediju, ali je malo ljepši, znači. E, kako god, Confluence ti je moja preporuka, evo nek se ovo učita, napijem, evo vidiš kako se može napraviti. E, korisno je ovako što su napravili, što ovaj meni ostaje lijevo, pa možeš skočiti, skočit, želiš, jel? Evo sad ovo super i radi a ne ovdje aha ovo su članci a ovo su po, iznad teme ovo je meni za ok ovdje se naopak okrenula ali lijepo lijepo i ovo je ovako inoficijalnija verzija ja bi išao sa ovom najpoznatijom temom koju koristi ne znam ni koliko posto ljudi e, koja se zove Dark Omen. ja ne znam kako se zove znam samo kako izgleda u svakoj velikoj firmi koje kojoj sam bio radili smo viki u Konfluencu na ovu temu i funkcionirale veliku firmu. Manje firme idu na kraj na HTML-u, završe velike firme. Ne mogu, jer tipa, kad čitate search konzolu, one upute kako nešto uraditi, to vam je wiki, jel? I taj članak obrađivaju, obrađuju Google radnici, uposlenici, na svojim konfluencima. Znači, on ima svoj konfluenc u kojem pristup. To on kad snime, ono se prikaže live na, na, na websiteu. Znači, u suštini, tako se može konektovati a može biti da isto izgleda samo kod googlea različito. Da li Google koristi Confluence? Ne bih rekao, oni većinom koriste sve svoje, ali to je taj sistem, ja ću vam objasniti kako funkcioniše, zašto Confluence, u velike firme, zato što on uživo već piše dokumentaciju za neku internu, i označi ovo se interno samo može vidjeti, a ovo samo eksterno. I tako da, da ne pametujem, dao sam ti dva dobra prijedloga. Da li sam dobro razumio, hajde, ovo ćemo pitanje, pa ćemo onda na pauzu. Da li sam dobro razumio da ako nam je sadržaj na srpskom jeziku treba obavezno biti html lang jednako sr na početku web sajta. Tako je, Đuja, 100% su pravu, tako treba. Jeste. Dobro, idemo na pauzu, pa nastavljamo s pitanjem 20. Imamo već još 14 pitanja, obradili smo 20, znači još 6-7 ćemo garant stići. E, idemo na pauzicu, pa se družimo. Ćao, čao. nas nazad. Dakle, stigli smo do sljedećih pitanja. Samo da kažem nešto, dakle, neza je pripremio za after party Balkan Fitness Mix. Čuli smo da neki od vas, vjerovali ili ne, kad nastupi Twitch party, upali tu muziku i rade fitness vježbe kod kuće. Za takve smo danas pripremili Balkan Fitness Mix sa jednim iznenađenjem nakon nekoliko minuta nagla promjena dakle će nastati ali neću vam reći kakva tako da pripremite peškire i nešto da vježbate neću ja skakat pred kamerom iako je Nezi Rito predlagao zezamo se dakle bit će Balkan Fitness Mix idemo dalje sa našim pitanjcima E, pitanje, broj 20. Koristim VT temu. Ja, VT... Dobro. E, za sajt koji će ne, već neko vrijeme, i sad sam preko Mata SEO, valjda Meta SEO inspektor, otvrdio da ima nekoliko H1 ja na ovom strani. Ja, dobro. I, gdje je pitanje? Pa, popuni pitanje vp imam, koristim vp temu, dobro i... Hajde na čat napiši pitanje, šta je pitanje, ne vidim ovdje nikakav upitnik. Nema odgovora, tako da preskajam sljedeći pitanje, ovdje ću staviti x pa se možda kasnije vratim. Da li je nužno imati svoj projekat kao uslov za certifikat? Svoj projekat, uslov za certifikat. Ne znam ti odgovoriti na to pitanje ne znam kako ću naučiti, mislim, možeš imati tri vrste projekta, jel? Svoj od firme u kojoj radiš ili za klijenta za kojeg radiš. Znači, ako radiš firme, kao što ja često navodim, primjer CNC mašine, ima svoj website, ti je zadužen za SEO ili za nešto drugo, a sad će se baviti SEO-om, to može. Može da radiš u agenciji, imaš klijenta, pa za njega radiš i onda taj projekat uzmiš. Okay. Ili napravio sam svoj projekat, to je najteže, jel? E, tako da imaš od, odabir ta tri. Bez jedna od ta tri, ne znam kako će položiti certifikat, ne znati tu radite, nisi primijenio znanje, pitanja, će biti praktičnog tipa. E, ne mogu ja potisati certifikat nekom tko ne zna napraviti SEO audit. A SEO audit će biti glavni zadatak. Znači, položiš šta je ta pitanja, prođeš dalje i dobiješ zadatak za SEO audit. Ako budeš znao SEO auditu uradit, ok, samo bez svog projekta malo teško to ide. Ali probaj. Evo da ponovo. I moj sajt je takav, šta da radim? Pa ono što si naučio, da ostvariš da bude 1H1. Ovo e, imam osjećaj da sam malo bio grub, zato toga ću otvoriti ovo da ti o, na tvom sajtu pokažem. E, škola jezika. Dobro, i ovaj sajt kao ima, mora opet otvoriti onom da instalirat ću Meta SEO Inspector sad na ovu inačicu. E, na ovu inačicu Google Chrome-a. Ubacit ću, evo je gore, da sad vidimo to. Ja. Yep. Tap, moramo no data, moramo ponovo čitat. No data, vidite kako govori onaj kakav rus. No data. Evo nas da vidimo. Kaže missing H1 tag. Znači ovo, u template nije kriv za to, template čak kriv što nema H1. A tvoj sajt pošalji URL, pa ću pogledat vrlo rado šta, ali znaš šta je cilj, moraš imati 1H1, u njemu mora biti kivar na to mjesto, treba izgledat tako nasprem tajtlu, bla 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 bla. Znači sve to smo radili u lekciji, title tag i meta description i H1, vrat se na tu lekciju, tamo piše šta moraš sve rad za H1, moraš imati jedan i kako taj treba da izgleda. Template zato očigledno nije kriv ako si poslao ispravan template. A možeš poslati web strancu pa ću pogledati web strancu. Ako radimo strano tržište, da li je bolje Ahrefs ili Semrush? Po pitanju čega nisi postavio pametno, uh, pa promišljeno pitanje. Rekao sam dosta puta, Ahrefs je jako dobar za backlinkove, za sve ostalo bi uzeo Semrush, a za neke stvari su njih dvoje isti. Tako da pitanje koje je strano tržište za Njemačku ne bi preporučio ni jedan ni drugi. Za Španiju bi preporučio Sistrix i tako dalje. Znači za koju zemlju, za koje tržište i sa kojeg aspekta. Idemo dalje. Možeš li pokazati svoj audit nekog manjeg vepa? Ne mogu. E, Uradit ću ga uživo i vidjet ćete kako bi ja uradio za tog klijenta na junior SEO levelu. Moje audite nećete vidjeti. Niću to dijeliti ikada iskim toliko morate imati, onaj, e, mnogi ljudi strepe od da, toga da dadno znanje dalje. To je glupost. E, sharing is caring i inače kultura unutar preduzeća treba biti da je svoje znanje stavljeno na raspolaganje. To treba, a stvari koje donose ogromne pare, <coughs> koje ste sami godinama klesali, kako to treba da izgleda i znanje koje ste sticali, e, m, u formi tog nekog templeta za audit, ona ne, ne treba niko nikome davati. S druge strane, kad bi ga dao, kad bi pokazao, većina vas ne bi ošto razumjela što tu piše. Jer ja pišem na nivou programera koji rade na tom sajtu, na jeziku koji nije naški. U 95% slučajeva imamo jako, jako mali broj naših klijenata koji su spremni da plate e, tolike satnice i dnevnice a stoga i nemam nekih primjera na našem jeziku, a i da imam ne bih bi podijelio taj dio master templeta SEO Audita kako ga ja radim, ne bih dao nikome, ni za kakve pare. Jer to 18 godina radim na tom dokumentu i to nema smisla. A ću vam pokazati kako se Junior to treba da uradi i taj dio ćete razumjeti, trebate razumjeti, ovo bi vas preforsiralo i demotivisalo kada bi vidjeli šta tu sve može da bude s tim što ja nisam ni junior, ni medijor, ni senior, nek tamo neđe daleko iznad, tako da nema smisla dijeliti taj template. I vidite kako se e, ovu stvar možeš reći samo pouzdan, a da nisi ohol. Da kažeš nešto restriktivno, da kažeš ne, a da ne ispaneš šupak. E, jako je bitno staviti do znanja, dakle, dokle može, Šta može, šta se radi, šta se dijeli, šta ima smisla, a šta ima manje smisla ili šta jednostavno ne date. To je lako komunicirati. Ja ne bi nikad nekoga slagao, pa eto, znaš, ne znam, jel' mi je ovo, ono, tamo, tam petlju, nešto, samo da ne pošaljem. Ne, nikom, ne to ne mogu podijeliti, niti želim da dijelim i to je ok. I sad znate i zašto, zato što ne bi vama ni koristilo na kraju krajeva. U search konzoli naša, našao sam da imam 150 404 linka, dobro? 150 komada, not found urlova, ova 404 url -ova, dobro. Uravnom sa linkovima poslije, naravno, sa parametrima, dobro? I slično koji su vodila neku kategoriju proizvod tag. Sve sam ih redirektova na iste kategorije i tagove koje su ispravne. Moj Google natjera da opet indeksira te e, stvari, E, možeš, možeš, sad odeš na te 404 u search konzoli, selektujiš i lijevo i kažeš problem fixed. I kad ti klikneš fixed, oni kažu ok, sad ćemo mi to provjeriti. I on pošalje robota da to provjeri. Dakle, njega ponovo natjeriš da provjeri šta će s tim. Eto, tako možeš uraditi, a ideja ti nije loša. Kako bi proanalizirao nečiji blog? Kako odredi koje postove osvješti, a kod kojih odustati? Oni koji donose pare, njih osvješti, oni koji ne donose pare, izbrisati. Ako u blogu pokrijemo neku temu, sviše je blog postova. Ako u blogu pokrijemo neku temu, sviše je blog postova. Dobro? Logika mi kaže da treba odrediti glavni post kojeg ostali guraju internim linkanjem. Ja logika dobra i kako bi to odradio. Potreban je primjer, od slučaja do slučaja, pošalju URL pa ću pogledati. Žao mi je što vam često moram tako odgovoriti. X puta sam rekao postavljajte precizna pitanja. Ako možete ikako dajte URL, nemojte škretar tim URL-om. Mislim, šta, to dvije minute što ću ja ovdje malo zezat sa vama što nešto niste uradili, bude onaj veselo i smiješno, niko nije zlonamjeran, naučite i popravite. E, vrlo je jednostavno. Koliko neko novi štivara, stivara, stivara, vjerovatno stiv, pa stiv vara, jel, Stiv, jel ti varaš? I to dva puta. Ukoliko imamo portofolio strancu i sa nje linkujemo sve klijente na njihov website, dobro? Znači svakog posebno, da li gubimo link juice i da li je rješenje da se stavi tag no e, Odgovorio sam na ovo pitanje, pošto je često ponovit ću ga <kuh> nakon što se napijem vodi. Portofolija stranica, znači, podrazumijem da je firma, nije fotograf. Podrazumijem vam da je portofolio stranica pod stranica, to je landing page. Vidiš, nije se precizno izrazio. Da li je portofolio website, stranica, svašta šta može biti. Ali ja mislim da ti misliš portofolio pod stranica neke firme gdje piše ti pa proizvodiš metalne cijevi, kome je sve radio, Daimler, Audi, BMW i tako dalje. Imaš linkove na njihove sajtove. Dakle, najbolje je bilo te linkove ukloniti, Najbolje znači da ne linkaš uopšte njima, Mercedesu, BMW-u i ekipi, toj koji ti linkaš portfolio nije potreban e, taj link, e, niti one mogu prisiliti da ga staviš, osim u, ako nisi u nekim čudnim poslovima, e, dakle najbolje bi ga bilo skinti. Ako ostaje, ostavi ga kakav jest no follow tu ne vrijedi onaj, stavljati jer to nije loš link, no follow označavaš eksterne linkove kojima ne želiš da pokloniš svoj ljubav, i onda će Google reći, a što neće njemu da pokloni da vidi kakav je to sajt, a ti linkovo BMW, onda kao je čovjek, čovjeka, neće BMW da linkuje. Autoritete uvijek linkuješ, ako moraš u ovom slučaju, a ako ne moraš skine linkove, to će ti biti najbolje rješenje. Ne znači da je Nedim rekao da ne treba stavljati eksterne linkove, nego je Nedim rekao za portofolio da nema potrebe da stoje eksterne linkove zbog toga ode link Juice. Nije Nedim rekao da u blogovima ne treba linkati izvore, da Nedim nije rekao da ne treba u blogovima linkati konkurenciju. Nedim nije ništa sve naveo, samo je rekao za portofolio. Ne da slučajno ko izraže pa stavi na internet. Kako ubijeti internet? Klijenta evo internet. <laughs> Anđelko 001, što nije 007. Znači ti prvi James Bond ikad koji se pojavio. Kako ubijeti klijenta da je njemu potreban SEO stručnjak i da će mu to dovesti poboljšanje u poslu? Uh, jednom sam jedno pola sata o tom pričao. Ako se neko sjeća u kojem nek javi, ja mislim da je treći ili četvrti čas. Možda čak i prvi session pitanja odgovore. Odgovorio sam jako opširno na ovo o, pitanje. Tebi ću skrati pa traži. Znači ako nekog moraš nešto ubjeđivati, ne valja ti klijent, ali ti razumno pokušaj vidi s kakvim tipom čovjeka imaš posla. Fino objasniš, znaš ono na Googleu, sad ti praviš, vi pravite CNC mašine, E, i od CNC usluge. Vidite u Google kad ukucamo CNC usluge, onda imamo 10 konkurentskih sajtova, tu vas niđe nema, a vaši potencijalni klijenti, oni to ipak traže i bilo bi dobro da smo i mi tu, zar ne šefe? Jel, ko on kaže, o, o, može, može, a onda ti kaže, e vidite šefe, da bi to mogu, ja moram ustupiti kontakt sa onima što spravili web strancu, ja sam to naučio na kursu i tako dalje ili ako je klijent, u lutno dragi klijente, mnogi vaši konkurenti putem SEO-a, putem google dobivaju dakle, posjete, dobivaju upite, dobivaju na kraju klijente i novac. mi tu zaostajemo jer nas, kao što vidite za CNC usluge, nema na Google-u u državi u kojoj bi mi trebali da budemo u top 10. Na tom bi mi trebali poraditi šta vi mislite o tome. On će vas pitati, pa dobro, ima smisla, da, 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 koliko bi to koštalo. I onda moraš imati spremat odgovor da kažeš mi smo malo izanalizirali tržište i vidjeli da smo da uz dodatne napore toliko i toliko možemo za četiri mjeseca očekivati neke promjene. Ako krenemo sljedeće sedmice sa analizom, to bi vas mjesečno izašlo toliko i toliko, a kada dospijemo dotle, onda za održavanje bi trebalo plaćati, zato kad postanete prvi ne želite da vas neko onda skine, jer onda imate najviše upita i najviše klijenata ukoliko je website na prvi ispravan kako treba. A ako želite, nećete da danete sve te pare za četiri mjeseca koje su potrebno, pa kasnije za održavanje, hoćete da vidite da to uopšte funkcionira, mi možemo, ili funkcioniše, mi to možemo, dakle, testirati. Platit ćemo Google AdWords, Google Ads kampanje, PPC, dakle cijena po kliku, dovest ćemo 10.000 posjeta što vas može koštati 10.000 eura, pa ćemo na osnovu tih podata da moći procijeniti da li to vrijedi. Međutim, mi vam predlažemo da ti 10.000 eura ne ulažete u PPC jer mnogo manje vas je izašlo ovo 4 mjeseca što vam mi nudimo ako ste vi spremni preuzeti rizik. A zar ne može da kupimo 100 klikova pa da onda vidimo radi ili to? Ne možemo gospodine kupiti 100 klikova zato što na osnovu toga ne možemo donositi nikakve statističke zaključke. Ako vas interesuje, mogu vam ukratko objasniti šta je statistička signifikantnost. I onda će on reći, ne treba, nemoj majke, nemoj, aj dobro, eto vi tamo to nešto rađe, treba potpisati. Od prilike, ovako ide svaki deseti razgovor sa klijentima na našim područjima. E, ono što vi trebate da znate je vaš posao i koji su argumenti i tako dalje. Na ispitu vrlo vjerojatno ću pitati šta je statistička signifikantnost, jer sam napomenuo na deset puta da naučite na pamet članak na Wikipediji o, o, o statističkoj signifikantnosti. E, mogu vam ukratko samo pokazati, znači u, da vam kažem u, o čemu se radi. Radi se o tome da zaključak u marketingu ne možete donositi na osnovu nekoliko posjeta. To je svima jasno. Ako imamo 10 posjeta, ne možemo mi donijeti zaključak. To je svima jasno. Možemo li sa 100 posjeta? Recimo, plaćamo Google reklame, inače imamo, evo, 10.000 posjeta mjesečno, na primjer. Sajt neki, evo, CNC mašine ima 10.000 posjeta mjesečno, želimo za CNC usluge da budemo u, na, na, vrhu na Google, sad ćemo probati sa Google Adsom da li dolazi do konverzija, da li je naš sajt dovoljno dobar da to podnese, da li klijenti su spremni online obav taj posao. Plaćamo sad po kliku 1 euro, za CNC usluge i nakon koliko tih klikova mi možemo stati. Je dovoljno 100, 1000, 10, 10.000, 100.000, kad možemo donijeti zaključak? I to vam je, zavisi od projekta do projekta kako se može doći do zaključka. Ako ste sezonski tipa poslu, iznajmljujete apartmane, ne možete vi u septembru rato to mjerenje. Ako ste neka druga usluga tipa dostava pica, ne možete odraditi od ponedeljka do četvrtka. Morate zakupiti čitav Google tako reći, non-stop biti na poziciji broj 1 u PPC-u u Google -u, da dobijete što više posjeta i onda odraditi makar 7 dana. Za neke nije dovoljno ni 2 mjeseca zato što ciklus odlučivanja je 2 mjeseca, tipa kuhinje po narudžbi. Znači ljudi traže po mjesec, mjesec i po dva koju će kuhinju i tek na kraju konvertuju. Dakle, podaci iz Google Adsa vam nisu onda tačne, možete da nje zaočet nakon sedam dana. I tako dalje, i tako dalje. Uglavnom, nema ono otprilike koliko je posjeta, nego je najbolje, znači u sezoni, znači u sezoni, kupiti sav trafik koji je moguć za jedno, recimo, mjesec dana. Ako ne prodajete evo, na kuhinje po narudžbi ili sa software ili šta ti ga ja znam, nešto što zaista puno treba konzultinga. Projektujete kuće ili nešto takvo, te stvari koje je mnogo dogovora potrebno. Ako imate tipa samo poslugu e, ili shop e, za kompjutere na internetu, e, ako je redovna sezona, sve normalno, nisu godišnji odmori, nije sunce izašlo tek danas prvi put i tako dalje, onda vi možete. Evo recimo sada u martu je PC Shop neki odradio kampanju od 7 dana i pokupio sav saobraćaj, on bi mogao donositi neke zaključke. to se može izračunati. Može se izračunati statistička greška i kolika je statistička signifikantnost. Ja vas neću dati da računate, samo da razumijete da ću vam primjer sajta i da mi kažete uh, da li... Uh, je to, da li treba sad donijeti zaključak na osnovu tih brojeva ili je još Rano ili je već kasno i koliko zapravo trebalo biti. E, taj članak, e, pročitajte, već ga otvoriti još jednom, statistička... E, ima e, signifikantnost, signifikantnost, vidite, ima statistička e, relevantnost. I zašto ovo nema? Da, to je zato što sam tražio na našem, znači, engleski je vodi statistical... Significance. Evo ga. Evo vidjeli ste ima i kalkulator. A kud ga ne, kud ga pokazao. Kad je već iskočio, evo ima i kalkulator. Znači, evo za A, B testove. Imate kalkulator od onoga papka Nijel Patela. <laughs> I možete onaj, eh, kod njega to provjeriti za A, B testove. I vidite, većina ljudi to radi za A, B testove. A šta li A, B test nego ima marketing kampanje i nema marketing kampanje? Članak nije toliko dug na engleskom, evo, znači imate odleđene stvari. Samo pročitajte vidite šta ima izvora. Ovo je, je hiper nauka i rekao sam, ko se bavi online biznisom ne zna ovaj članak na pamet. E, taj treba prestati da se bavi ičim zato što će zabrljati kad tad. Možda je imao sreće do sad, ali kasnije će zabrljati. Neki ima ljudi koji podsvjesno ovo znaju nisu ni svjesni da se to tako zove, pa kad pročitaju, kao, o, pa ja to u godinama radim. To je sve okej, okay. pročitajte članak. Evo link na čat. Idemo dalje. U, ja sam se opet raspričao na ovo pitanje. Katastrofa. Da vidimo dalje. Kako će se indeksirati Google u Google ovaj web koji ima landing page, osnovni informacij, čime se bave, dok u joj, gdje sad nestade? Dok u desnom uglu mogu pristupiti u shop samo korisni sa proizvode. Kako će se indeksirati u Google? Aha, u misli šta će Google indeksirati od ove strance? Dobro. Možeš odmah provjeti šta je indeksirao. Evo šta je indeksirao. Imaju nešto i šta im je ovo? Upisi neki. Aha, sve su formulari za upis. Šta je ovo? Ovu izjavu je šta? Sastavila i objavila udruga. PDF neki. Dobro, indeksirani samo početna stranica. A normalno rekao sam sve što je zaključano, što Google ne može doći do njega, to naravno Google neće indeksirati. I kako će kad ne može da uđe. Ja. E, možete, onaj, ako želite da Google indeksira ono što ste zaključali, možete <coughs> dati authentication podatke Google da se može ulogovati. Ne bi vam to ni pošto preporučio da se zafrkavate s tim. Odlučite se od javno ili tajno, ako ćeš javno raditi kako treba, ako ćeš tajno, onda zaključaj i baš te briga što tamo radiš. Bio sam već postavio ovo pitanje. Taču, tačno zepa gajzeru. Radio sam istraživanje na primjer za frazu imobilijen i rovinju, u na Nanaški nekretnine u rovinju. Bilo je 90 pretraga. Dobro, na frazu rovinj kauf. Kupi rovinj. Nekoliko. I kada sam ispojio imobilijen i rovinj kauf, došlo mi je 20. Koliko sećam da smo kod guma spajali dvije fraze. Da li da izbjegavam spajanje u ovom slučaju, pošto je manji volumen ili sam krivo pročitav podatke iz stula? E, sad ćemo, onaj, ja ne znam da li ovdje misliš imobilijen rovin kao nekretnine, rovin kupiti. Zbog toga ću, onaj, provjeriti šta kaže alat. Da -di -da -di -da -di -da -da. E, opet će mi ja Ameriku prvu, je mačka. Imobilijen, vidi opet pogriješio, 10 mobilijen. da li je ovo, ovo ispravno, jest, ne znam gdje sam našao 90, a imobilijen in Rovin 90, jesi ti tako rekao, da vidimo. Immobilien in Rovin 90. Ok, divno. je sad, in Rovin Kaufen 20. Jest. E sad, tvoje pitanje. Da li ovaj keyword uključuje ovaj keyword? Da. Odgovor je da. Možeš slobodno spajati i nadodavati. Znači, kako god odrežeš i kako god možeš napraviti kombinaciju keyworda, Google će to shvatiti ozbiljno, s tim da ti primarni keyword stoji na početku. Što bi ovdje bilo tako? Znači, ovo, kako ovo staviš u title tag, ovo ti je primarni keyword, ovaj Immobilien in rovin do ovde, a drugi keyword je ovo plus ovo. I sad ako staviš još 2020 lupam, to je treći keyword i tako. Znači možeš to kombinirati kako želiš s tim, da primarni keyword ti treba stajati na početku. Tako, ukoliko imaš te kombinacije, stavljaš Google do znanja zašto zapravo bitan i onda to potvrdiš u H1. Isto, znači, prepišeš imobilijen rovin kaufen ako hoćeš, i Google će prepoznati opet dva keyworda u H1. A ne možeš sad staviti nešto nevezano za temu. Razumiješ što ono, samo da to, to neće prim. Sve dok je vezano za temu, primit će. I sad ovdje možeš i mobilen, i rovin, kroacije, nevoga ga kaufen. Nebitno što je redoslijed tamo vamo drugačiji. Nadam se da ste razumijeli, možete spajati, dakle, keyword nije nikakav problem s tim da stavljate da šta je primarno. <kuh> jo u sam prebacio jest. Na linku Cheap car hire Dobro dobijem odgovor s konzoli Breadcrumb list i nedostaje polje position To se ponavlja u svakom ujero, ali Trebam li da rješavam Pa šta misliš Što ti search konzola govori e, Da vidimo prvo šta je to Dobro Jet je breadcrumb Evo ga gore Dobro kako izgleda breadcrumb Uh, item prop list item pa nisi dobro uradio ove <coughs> snippete jel data <coughs> google data structure tu da vidimo evo ja ću rad za tebe Breadcrumb list, dva erora, znači warning se možete preživiti, erore nikako, šta sad neće da mi otvori ovo Je li me ovo zablokiralo? Nije, evo Dobro, sad trebaš vidjeti šta je position, da ja sad ne govorim oduzmavam sav posao, odeš u property bread, U, u, u objekat breadcrumb list u property position i vidi šta hoće on da mu ovde piše Evo, vjerovatno ti pa, piše ovo je home. Dobro. Da vidimo kako to drugi. Recimo, uzmemo car, rental, Tivat, airport, Montenegro. A ima šta ti konkurencija radi po tom pitanju. Evo, Europe car. Evo im ovdje snippeta. Znači, samo možeš komotno uzeti uvijek konkurenciju i pogledati. Niko ti ne brani. Gdje je new, test. Tako se najbrže uči i kad treba neki snippet, vidiš konkurencije, ali kod njih prolazi test. Ako da, da, evo oni nisu ni stavili breadcrumb. Znači, prednost za tebe. Ajmo sljedeći. Renta car vat imaju ima, li ovi, ne mogu imati jer je početna stranca Holiday Cars. E, kajak bi trebao imati. Čekaj da uzmem ovaj kajak. Kajak bi trebao imati. Vidite, u njega čudnog URL-a. A ovo nebitan je URL za ovu provjeru. Na na na. Vidite kako oni tačkama odvajaju ID kategorije. Vidite? Sjećate se šta se s tim smije? Hajde čujemo na čat. Smije li se stav tačka URL ili ne smije? Osim na kraju naravno je ovo tačka. Da li, se, da li ove tačke ovdje, da li su ok? Da, ne na chat, Hajde da čujemo. Smije li se tačke stavljati ili ne? Dok vi glasate da, ne, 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 nikako. Donja crtica, ne, ne, crtica, ne. Tako je, dobro, pazite. Hvala, <kuh> drago mi je da znate. Evo, ovdje on kaže pozicije, samo brojanje. 1, 2, 3. Znači, ono što tebe treba ovdje, kada otvorimo uh, ovaj tvoj snippet, zapravo ne taj, nego ovaj ispod. Kada imaš ovdje ovu tačku, uh, fali ti uh, da kažeš position, jedan ti je ovo, ovo je position 2 i ovo je position 3. Ovo ovdje, position 3. To ti mora pisat u, u data, vidiš, 1, 2, 3 broji i to mogu i sam saznat samo da su dvoje 5 minuta. Ali ja sam sad za tebe, sad znaš kako ide i samo stisni gaz, popravi to, to je malo posla. E, da, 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 da. Idemo dalje. Da li treba, treba rati ručni SEO ili ok koristi? za VP plugin All in One SEO ili Yoast SEO. Anđelko, priznaj da te je neko nagovorio da postaviš ovo pitanje. Neko ti je poslao pare na PayPal da ti ovo postaviš. E, pošto eh, sam ja rekao da volim Yoasta strašno. E, treba rad ručni SEO, najbolje je ručno. E, ti plugini su napravljeni da eh, Olakšaj ljudima koji ne znaju kako se to radi. Ili da budu pripomoći ljudima koji stvarno znaju što radi. E, baš sam čekao priliku, znao sam da se ponov pitanje, jer na svakom SEO kursu, nebitno u kojoj zemlji vražuju, na ovom svijetu radio, uvijek isto pitanje dođe, a to je ovo. Yoast e, je odličan plugin ako zna šta radiš. Odličan. Stvarno zna dobre stvari u rad. Ali čim ti treba Yoast znači da si na WordPressu. Čim si na WordPressu znači da nisi neki veliki igrač. Razumiješ? Znači sve je tu pogrešno i WordPress je pogrešan i jost i ti, svi su pogrešno na mjestu. Međutim, ne mogu svi rad velike stvari, neko mora i to rad i 30% sajtova na ovom svijetu su WordPress sajtovi. Znači posla ima koliko bogoće. E sad, bolje je naštimat ručno ako znaš temu, bolje je ručno sve naštimat temu sa možda neka dv jedan, dva plugina, jedan plugin za meta description i title tag i drugi možda da kontroliše tipa canonical ili no index i tako, i to je to. To ti je ono što treba da ti to klikaj. Ti plugine su jako, onaj, brzo se učitavaju i ne usporavaju tvoju stranicu pri Dok Yoast kad čim ga instaliraš on ti uspori sajt, ali sa određenim kvakicama, ako ih dobro staviš vezano za caching, onda će se brže učitavati. I ako znaš što sa SEO stanovišta šta treba kliknuti, dobre stvari će se napraviti. Jo, SEO je postao kao švicarski nož za početnike. I šta se desi, početnici počnu, a šta je ovo, a šta ako ovo kliknem, a ovo, a ta, a možda ovo, a ovo da povećam, ovo da smavim, ovo ćemo, follow, ovo nećemo, i e onda se pokvari. Dakle, i ti plagini su super, ali ako možeš napraviti ručno, napravi. Ako znaš stvarno što radiš i ne može se ručno napraviti, slobodno koristi neki od plugina, čak šta više neke stvari će olakšati ukoliko znaš kliknuti šta treba kliknuti. To je to. To imam reći odlično. Mislim, Yoast plugin je jedan od najprodavanijih plugina. Čovjek je multimilioner na osnovu tog plugina. Svaka njemu čast, to je trebalo za svijet. Međutim, koliko god sajtova on pomogne i pokvari zato što ljudi to ne znaju koristiti, a ne zato što je Yoast plugin ili All-in-One SEO plugin loš. On su oba dva super plugina, ali nema korisnike, ne upozoravaju na korake koje bi mogli odvesti u propast. Zbog toga ima bolje imati ručnu kontrolu. Idemo dalje. Inače, na intervju, ako dođete, kažete, ono, ja radim SEO, pa kako radiš, pa instaliram Yoast plugin i poklikam. Tad nećete do poslu. Tu, 100%. Idemo dalje. Vezano za login. Recimo, kod šopova koji imaju login i daju apsolutno isti rezultat kao gesti i kao registriran korisnik. Izuzev košarice, jasno. trebamo mu tu rad kanonika, ili bilo šta slično. Ne, jer Google ne može da uđe u logovanu verziju. Ne razumijem ovo s aspekta programera, pa ne znam uopće šta se događa pozna nakon logina. Ništa. Samo se puni korpa, programerski ostaju isti URL-i i nema šta. Primjer, ne mogu se sad registrovati. A hajde otvorimo sajt da vidimo kakav je sajt. Fali log. E, isto bude. Uglavnom, kod većine CMS sistema, isto sve bude kad se loguješ. Isto sve. O, suplementi. Ovo je opasno tržište, pogotovo u Americi. E, ali, dobro, i uđeš. Da, isti će biti URL, vjerovatno. Šta ovi koriste? Sad onda ubacim u Webalizer. Šta vi koriste? Ovi koriste WordPress. Ovo je WordPress sajt. I u WordPressu login ništa ne mijenja. Zavisno opet od, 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 od plugina koji koristiš, tipa BuddyPress, šta ja znam, neki tamo community. E, ili ovo je WooCommerce. Ako je WooCommerce ovo, da vidimo je li WooCommerce, onda nema nikakvih problema. Da mogu čak reći da je tako. Da vidimo. Jest. WooCommerce. Znači, za, kod woocommerce komerca nema e, bojazni od toga. Možeš slobodno koristiti. To što kad ti loginuješ, promijeni se korpa, tu Google ne vidi i URL ostaje isti. Došli smo do općih pitanja. I dugo je potrajalo dok nije alergija stigla u moj dnevni boravak. Kako izbjeći kanibalizaciju ključne riječi? Na primjer, ključnu riječ Sava Gume. Nešto mi je ovo poznato pitanje. I za nju landing page. A druga nam je Sava Gume Audi A5. I drugi landing page. Dobro. Ne <hums> razumijem zašto bi bila Sava Gume Audi A5. Jer smo ovu temu... Baš dobro obradili i nema ovaj upit. Sava gume audi A5. Ili ja pričam gluposti? Ajde vidimo. Meni to nema smisla. Uh -huh. Naravno, nema ništa. E, nema smisla ovo što si napisao, ali razumijem ti pitanje. Kako da nam se za upit koje, koje je sava gume staviti na Audi A5? Što sava gume? Ovo ne treba. Koje gume staviti na Audi A5? Zašto koje je sava gume? E, Takmiči takmići landing page koje smo napravili za Audi, a ne... Kako da nam se za upit koje je gume staviti na Audi A5? Takmiči landing page koje smo napravili samo za Audi, a ne ova iz kategorije. Pa ne, ne takmiće se oni jedan protiv drugog. Znači da, im, da je ovako kako ti rekao, Sava gume, Sava gume, Audi A5, razumijem ti primjer. Znači ovdje i da stoji Sava gume, nebitno što nema smisla, da ostanemo kod pitanja, možete analogijom doći do toga šta će čovjek da pita. Znači oni su uopšte, znači ovaj, ako je ovo kategorija, ovo podkategorija i ovo neki članak. Neko se s, oni uopšte. Ovo ti je ovdje keyword, a ovo je ovdje keyword. Uopšte ti ovaj dio ne oduzima za ovu strancu. Nema to veze. To je znači komplet upit. Vidi Google da je to sve do kraja. I to je to. Znači on će vidjeti jasno jer se, se jasno deklarirao. I još jednom stvar, odlično pitanje, još jednom stvaru stavljaš do znanja. Pošto imaš u bread krampu, krampu, imaš link u, u gore, znači da otvorimo da vidimo o čemu se priča. Du, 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 du. Znači ovo su bread krambovi, u tebi bi bilo e, gume, Sava gume, Sava gume Audi A4. I ti ovdje linkaš Sava gume, a ovdje gume. I samim tim što ti imaš link u kojem piše keyword Sava gume, znači anchor tekst tog internog linka je Sava gume, ti kažeš meni je za taj keyword autoritet ovaj sajt, znači kategorija ovaj landing page, a za ovu dužu varijantu sam ja taj trenutno na kojem si. Znači jednim internim linkom na tačne stranice ti ćeš postići ono što želiš, stav do Google, Google znanja da za Sava Gume ide na drugi landing page, a ne na taj. A ako traži ovo koje gume staviti na Audi A5, onda linkaš iz ovog članka na ovaj. Znači uvijek sa dužeg na kraći. U ovom članku, blog članku, linkaš Sava Gume Audi A5 na sajt koji je pod kategorija. Koliko košta je godišnja naknada računa na penir 24 dolara. Koliko je dobro koristiti stack HTML builder? Budući da on stvar, to smo već odgovorili prošli put. Na WordPress imam sajt koji je na engleskom. Aha, ovo jest, ovo je bilo pitanje koje smo preskočili. Vidiš da da ima x. Ja sam stavio x gore, sve što nisam odgovorio ima još ono jedno, jedno pitanje, s kasnije moram vratiti. Znači, na WordPress imam sajt koji je na engleskom, na istom sajtu imam nekih stranica na domaćem jeziku. Na WordPress imam sajt koji je na engleskom, na istom sajtu imam nekih stranica na domaćem jeziku. Teta također na njemačkom. Pa finosti i to sve bubo na jedno. Volio bi znati s obzirom da postoji WPML plugin za više jezika, da li je to dobra solucija da bi se imao isti sajt na više jezika. Subdomain, ostaje sajt pod cross plugin, bi se to ostajići englesi sajt prevod na druge, da li je to dobra solucija što se tiče SEA. Nisam dugo koristio WPML plugin, znam samo da se plaća ako ćeš uraditi na podomene, tako hoćeš da uradiš, uradi ti, samo se uvjeri da je href lang tang dobro postavljen, a sve vezano, da li sub domena, da li folder, da li e, različite domene, o tom sam sve rekao na tom času u kojem ti pitaš. Da ti pitaš striktno za, za VPML, ja ne znam da li VPML ima href lang naštivan kako treba, ako ima, možeš ga koristiti, ja bi opet izabrao najmanje u ovom slučaju tri poddomene umjesto tri foldera. Kasnije će ti biti drago što ste tako uradio. Dobro, došli smo do 38. pitanja. Ja ću sad pripremiti anketicu. Ako neko ima još jedno dvoje pitanja, nek se javi. Ja samo da pripremim anketicu pa idemo dalje. Dajte mi minuticu. Eto ga, spremna anketica, da vidimo ima li još koje pitanje, imaju još dva. Dakle, ako imamo naštima na stranci, da mi stranca prebacuje nepostojići link u razinu iznad. Dobro, prebacuje. Šta znači prebacuje Zepo Geiser? Misliš na redirektuje. <hums> na primjer imam link domena.com kroz kategorija naziv proizvoda gdje mi xx ID proizvod. Ako sam, ako se neko igra ručno s tim x i upiše ne postojići id, stavio sam nam se u čita kategorija. Da li preporučuješ da idem na 404 ili može tako ostati? Ne znam kako bi uopšte Google došao do toga. Tako da je ovo usability pitanje. Ako nigdje ne linkaš, i ovaj URL sa pogrešnim xxx, pogrešnim brojem, ako nigdje nema taj link, onda nema potrebe za 404 ni za 301 sa SEO aspekta. A sa usability aspekta, ako korisnik ukuca, ja bi njemu dao 404 i ne bi ga zbunjivao nekim tamo urlovima Pravo da ti kažem, korisnik nek zna da ne postoji to, a ne znam zašto bi on uopšte dirao to. Mislim, odakle ti ovo pitanje... To je vjerojatno programjersko pitanje jer ti se igraš s tim, ali korisnicima ne napada napamet da ja sad odem, evo gdje onaj bio. Ovdje na ovaj sajt i da ja sad kajem, ajde da vidimo onaj šta će biti ako ja ukucam 49547. Mislim, evo vidiš i koji nije 404. E, ne znam kome bi to nam palo i zašto bi to radio, s kojim uh, ciljem. Stoga uh, 404. Zašto podamo je ne podfolder? To sam uzduži puno pojasnio kad sam govorio o reflangu. Ne, iako te volim dušane svim srcem, mrskom je to stvarno ponavljati. E, premotaj, ima sve snimljeno, premotaj pa gledaj. Dobro, nema više pitanja koliko ja vidim. Nema. Idemo sa našom anketicom. Dakle, prije što anketicu upalimo... E, znate, na partiju ide Balkan Fitness Mix koji nam Nezir pripremio. Damir je napravio upustvo koje možete koristiti ako ne znate kako follow, kako subscription, kako puštati aplauz tokom predavanja, šta ja znam. I imate njegov email. ako vam nešto nedostaje, niste razumijeli, pišite mu, on će biti ljubazan pa vam odgovorit kao pravi bot. A ukoliko vam se sviđa što radimo, follow na, follow na Twitchu i subscribe na Twitchu da nešto i zaradimo od ovoga. I na YouTubeu, please, subscribe dugme, nemoj da vam bude mrsko, a i pogotovo ako na TV-u gledate, znam, nije lako doći, klik, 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 a kliknite subscribe I upalite notifikacije i na Twitchu i na YouTubeu da vam dolazi kad je novi video tu Znam da dva zadnja video nisam stigao napisati opis, popravit ću se, popravit ću se, napisat ću opis, nešto mi je bilo mrsko Vjerovatno i vi razumijete da se od ovoga može čovjek i umorti i vi na YouTube-u imate Paypal, ukoliko želite podržati, e, veoma bi se radovali vašoj pažnji i vašem e, poklonu. Dobro, idemo na anketicu. Malo je škakljivo pitanje, moram vam priznat. Malo je škakljivo pitanje. E, ukoliko ne želite odgovoriti, tu je vaša prava sloboda. Međutim, želim da vas napomenem šta sam na početku rekao i da uradimo jedan samo test. Znači ja neću gledati ko je šta odgovorio, ne interesuje me, samo interesuje kakvo je stanje. Naime, radi se o tome da vas ja pitam da li vam je siguran vaš posao nakon ove krize? Znači podrazumijemo da radite, ako ne radite onda nemojte ne odgovarati. Ukoliko ona potraje još 2-3 mjeseca, znači da li vam siguran posao nakon krize, ukoliko ona potreš 2-3 mjeseca. Pod jedan, ne, već sam dobio otkaz. Pod dva, vjerovatno ne. Pod tri, nisam siguran ili sigurna. Pod četiri, vjerojatno da. I pod 5, sigurno jeste siguran. Da vidimo onaj kako je stanje na tržištu dok ja malo popijem vode. Znači, ne pitam vas da li se vi plašite ili nadate nekako vi procjenjujete stanje dobro, neki su nažalost već dobili otkaz. Niko nije nesiguran. Evo prvi nesiguran, dobro. A dobro, većina znači m, ima siguran posao. Odlično, znači to su odlične pretpozicije da naučimo i da učvrstimo tu poziciju i da napredujemo na poslu vjerovatno da, to su oni koji su realistični u ovoj situaciji, pa ne znaju, jednostavno nadaju da se tako biti dobro, je sve za sad, ali e, ne, zna, ne, znaju da li će tako ostati. A može biti manjak samopouzdanja, tu malo pripazite, znači baš zbog toga sam postavio anketu, nisam siguran, to su najrealniji, jer niko ne može biti siguran, ako si, osim ako nis gazda, ako si onaj, <clears throat> uposlenik, ti realno nisi nikad siguran da znaš sutra dobiti otkaz, bila vani kriza ali ne bila van kriza, često ljudi govore aj pusti se poduzetništvo na sebi siguran posao. Sad u ovim situacijama vidite da je najsigurniji posao onaj koji sam sebi napravio, inače te neko može šutnuti. Iz toga i kažem, junior SEO treba da radi dva, dvije godine u praksi i onda da se osamostali, da radi kao eksterni konsultant. <klično> to bilo najbolje. Ukoliko ne može imati troje djece, ovo onog straha, ostaje u firmi, dobro, ostaješ na jednu ruku, robuješ, ali s druge strane sve je tako zabavan posao i okruženje u kojem se to radi, da to nije ni nalik robovanju, ali moram biti svjesni da je bolje imati svoju slobodu i svoje pare i biti sam svoj gazda ukoliko je to moguće. Nismo svi ni rođeni da budemo takvi, neki jednostavno vole da rade do pet, idu u kući ne brinu se, ok, samo budi svjesni rizika kad dođe neka kriza, uvijek se trese stolca, a inače se trese stolca. E, jako je pozitivan rezultat. Žao mi je za ove što su dobili otkaz. Njima je onda najbitnije da nešto nauče, da uskoro apliciraju na neki novi. Oni koji vjerojatno ne znači procijeno već imaju informaciju da neće održati oni isto bolje im se da što prije aktiviraju. <kuh> Ovi što nisu sigurni su realisti. Ovi vjerojatno da, samo malo više optimizma za oni koji su pesimisti, za ove ostale ok. I drago mi da makar pola od vas ima siguran posao. Ja vjerojatno polazim od toga da ste vi biznes owner, znači sam svoj gazda. E, dobro, toliko za danas e, e, za YouTube. E, ide sada odjavna špica i onda Balkan Fitness Mix. Pripremite sprave, idemo vježbati. Nezir je instruktor večeras.